I ove se godine u Slavonsko-Brodskoj Franjobačkoj crkvi Presvetoga Trojstva očekuje veliki broj vjernika koji će kroz 9 dana sudjelovati u molitveno-duhovnoj pripravi za blagdan Gospe Lurdske, a koji je ujedno i svjetski dan bolesnika. Želimo više imati osjetljivosti i pozornosti prema svima onima koji su na bilo koji način, na duši ili tijelu ili u duhu, osjećaju neku bol, trpljenje i da na neki način, evo, ono što je Gospodin svojim trpljenjem posvetio, naše trpljenje postane na neki način i preobrazba, dođe do te i ozdravljenja ili oslobođenja od svih onoga što čovjeka pritišće, evo i po zagovoru naše nebeske majke Marije Gospe. Molitvena devetnica Gospi iz Lurda počinje sutra na svječnicu, blagdan prikazanja Isusova u Jeruzalemskom hramu. Na taj način, evo, Bog ulazi u svoj posjed, ne samo hrama gdje će biti prikazan nebeskom ocu, nego dolazi u susjed svima nama kao prosvjetljenje, kako će i starac Šimun u tom trenutku spoznati pohođenje Spasiteljevo, da će biti na prosvjetljenje svih naroda. Tako i blagdan svječnice upravo ima tu simboliku svjetla i prosvjetljenja našeg života po obraćenju našega života, gdje se onda događa u konačnici i sve ono dobro što Bog čini u našem životu, pa evo i ozdravljenja. Svakoga dana devetnice do zaključno 10. veljače vjernici će moliti Gospinu krunicu i sudjelovati na svetim misama koje će predvoditi 3 svećenika. Prva 3 dana bit će fra Josip Grubišić, koji inače rodom iz Slavonskog Broda, a trenutno na službi u samostanu, Franjevačkom samostanu na Sigetu u Zagrebu. A onda sljedeća 3 dana će predvoditi velečasni Krunoslav Karas, koji je župnik ovdje u Slavonskom Brodu, u Brodskom Vinogorju, i zadnja 3 dana će devetnicu predvoditi, propovijedati fra Željko Klarić. On je franjevac konventualac, župnik i gvarjan u Vinkovcima. A na sam blagdan Gospe Lurdske 11. veljače svečano misno slavlje s marijanskom procesijom ulicama grada predvodit će đakovačko-osječki nadbiskup monsignor Đuro Hranić. Brodski Franjevci pozivaju sve vjernike posebno na sutrašnji prvi dan devetnice na svješnicu, koji je ujedno i dan posvećenoga života, dakle dan svih svećenika, redovnika i redovnica. Jasno, svi su dobro došli.